Poštovani gledatelji, dobroveče, dobrodošli u Rijeku zdravlja. Ovu emisiju posvetit ćemo raku dojke. Naime, svaka osma žena može oboljeti od raka dojke. Rak dojke je izlječiv ako se otkrije na vrijeme. Zato je ova emisija vrijedna. O raku dojke, važnosti samopregleda, liječenju i podršci udruge NADA govorit ćemo u emisiji Rijeka zdravlja. I u našem studiju pozdravljam profesoricu doktoricu znanosti Ingrid Belas-Lovasić, predstojnicu klinike za radioterapiju i onkologiju KBC-a Rijeka. Dobro večer. Dobro večer. Hvala lijepa na pozivu. Hvala na dolasku, profesorice. I gospođu Mirandu Zakariju, predsjednicu udruge žena operiranih dojke i NADA. Dobro večer, dobrodošli. Hvala vam što ste prihvatili poziv u emisiju. Hvala vama na pozivu. Vjerujem da će vaše iskustvo biti također dragocjeno našim gledateljima. Evo, ovih dana puno se govorilo o raku dojke. U listopadu raznim aktivnostima podiže se taj svijest o važnosti samopregleda i liječničkih pregleda s ciljem prevencije i ranog otkrivanja. Nažalost, ovo vrijeme korona pandemije možda smo više bili fokusirani na koronu, a manje na druge bolesti koje nisu nestale, kojih nema manje. Pa kakva su vaše iskustva, s kakvim slučajevima se žene javljaju i je li korona pandemija, korona kao takva, ostavila posljedice i na ove dijagnoze? Pa govoreći o COVID-19 pandemiji, moramo reći da se ona sigurno reflektirala na neki način i na onkologiju. Prvo vrijeme bili smo fokusirani biti odgovorni, kako se zaštititi, kako ustrojiti organizacijski onkologiju, briga o odgovornosti, možda fokusom na COVID-19. No, ne smijemo zaboraviti da dolaskom COVID-19 nisu maligne bolesti nestale. Tako da ako se možda osvrnemo na prvo vrijeme, sigurno da u prvom lockdownu, ako se prisjetimo, bilo je, zapravo nije bilo dijagnostike, screeninga, nekako smo se svi fokusirali samo na hitnoće. No vrlo brzo smo se reorganizirali te se nastavilo dijagnosticirati. No, ipak bilježimo veći broj slučajeva koji su došli u nekakvim kasnim fazama bolesti komparativno sa ranim periodima. Tako da je moja poruka, budimo odgovorni, brinimo o zdravlju, vodimo računa da budemo odgovorni prema COVID-19, ali isto tako budimo odgovorni da brinemo, da odlazimo na screeninge, da vršimo samo pregled dojke i da ukoliko nešto nađemo, poduzmemo korake da dođe pravovremeno do dijagnoze i do pravovremene terapije. Dakle, profesorice, možemo reći da liječenje u jednom trenutku nije došlo u pitanje. Ne. Ali ne. Možda su ljudi, žene, u ovom slučaju vidjet ćemo kasnije kroz razgovor i muškarci, manje možda išli na pregled, je li tako? Manje su se možda odazivali na preglede, manje su išli liječnicima obiteljske medicine i možda nisu pridavali značaj toliko simptomima bolesti koliko možda više COVID-19 od straha. Uh-huh. A gospođo Zakarija, vama, s obzirom da ste se vi morali posebno isto također kao rizične skupine paziti korone. Kako ste vi ovaj period od godinu i pol prošli? Pa naravno i na našu udrugu je to isto utjecalo, jer s obzirom da smo mi ipak u rizičnoj grupi i zbog naše bolesti i zbog naših godina, nastojale smo možda malo više kontaktirati telefonom, mailovima, Viberom, ali ipak smo održali naše ruke nade. To je, imamo ipak jednu prostoriju veću, ipak da se malo žene nađu, da se malo podružimo, a i da napravimo nešto korisno. Evo, mogu isto pohvaliti jučerašnji naš koncert gdje je ukrašen sve rukama naših članica i ja se stvarno zahvaljujem našoj voditeljici Vesni, koju sam, nažalost, jučer zaboravila u onom uzbuđenju posebno pohvaliti. Evo, tako da mi smo stvarno na neki način ipak bile aktivne. Moram prihvaliti, u 12. mjesecu stvarno je bilo više manje sve zatvoreno, ali
mi smo evo toliko već prepoznate u našoj radionici da smo imali sigurno 30 naružbi naših divnih, krasnih ikebana. Tako da smo se toga onako uz sve mjere predostrožnosti evo, ipak na neki način družile i nešto korisno napravile. Uz dan ružičastih vrpca, evo koje mi ovdje nosimo na sebi u ovoj emisiji, vi ste organizirali zapravo nekoliko akcija. Bilo je tu, bili ste prisutni na Korzu, bio je ovaj koncert koji ste spomenuli, to je Jeta nastupio, spomenimo ga, ipak je humanitarno. Evo, mi smo ove godine imali čak i Narcisa, ali nismo znali do zadnjih čača hoćemo li nećemo. Evo, imamo stvarno gospođu Đurđu Frlan i gospođu Melitu Jurdani koji nam doniraju svoje ove Narcise. Naravno, nismo imali pomoć medicinske škole i to je nama stvarno falilo, jer nam se ta naša djeca rasprše po cijelom Korzu i to se prodaju. Na svu sreću, za ružičastu vrpcu dobili smo dozvolu njihovog ravnatelja da nam mogu pomoći. Ja im se iskreno zahvaljujem jer nam je uspjela jako dobro ova akcija, jer nema da ih nije bilo. Cijelo Korzo je bilo u ružama. Ja im se iskreno zahvaljujem. Ja mogu svjedočiti da doista tako i bilo. Sudjelovali smo. Mi ćemo sada pogledati prilog, a onda ćemo se vratiti zapravo da čujemo koja je bila poanta uopće prodaje ruža i što vi sa prikupljenim novcima radite. Pogledajmo prilog kolegice Mirjane Marohnić. Ružama, edukativnim materijalima i rukotvorinama koje su same izrađivale, Udruga žena operiranih dojki Nada obilježava danas i sutra na Korzu dan ružičaste vrpce i ujedno prikuplja financijska sredstva neophodna za svoj rad. U ovoj akciji i dalje ćemo nešto usmjeriti za KBC, najvjerojatnije kemofotelju ili imunizator. I dio sredstava će ići za rad udruge, jer ipak u ovoj COVID situaciji nismo imali puno akcija i moramo malo pokriti i svoje troškove. Kao i svih proteklih, brojni su Riječani i ove godine kupnjom ruža i rukotvorina podržali rad udruge. Kasa na Korzu uvijek. Evo, obavezno. On će svoje mami odnesti. Zato jer imam prijateljicu koja je operirala dojku i sjetila sam se nje i svih žena koje su u takvim situacijama. Ja sam za sve nešto što je humanitarno, humano, da ljudi pokažu dobru volju i želju, ali naravno treba svih motivirati i objasniti da se to čini za dobro svih nas. Udruga Nada broji 150 članica. Neke su izliječene, neke se još liječe i njima je pomoć najpotrebnija. Jer i njima treba pozitivna atmosfera, nas da vide da se i nakon bolesti živi kvalitetno i lijepo i da se može. Štand udruge na Korzu posjetio je danas ravnatelj Riječkog KBC-a sa djelatnicima, dajući punu podršku u njihovom radu. Beskreno smo zahvalni udruzi Nada koja čitav niz godina vrlo uspješno djeluje i koja spada u red najaktivnijih udruga bolesnika sa onda i najznačajnijim utjecajem na iskorake koje zajednički činimo. I ovaj put naglašena važnost samo pregleda i prevencije ranog otkrivanja raka dojke. Potičemo žene da se samo inicijativno jave, pogotovo one žene koje možda u obitelji imaju anamnestičke podatke o većoj oboljenju, odnosno incidenciji unutar iste obitelji. Broj novooboljelih žena od raka dojke u Hrvatskoj u europskom je prosjeku. Svake godine imamo broj novooboljelih žena oko 2.500, što smatramo da je jedan veliki broj. A što se tiče izlječenja, zahvaljujući naravno novim lijekovima, sve su uspješnije i liječenje takvih žena. Također tu apeliramo i na ono važno što je moguće i rehabilitacija i povratka u kvalitetan način, nastavak života po prihvaćanju dijagnoze i po liječenju. Predsjednica koordinacije bolesnika i udruga bolesnika Sandi Bujan-Cvečić istaknula je udrugu Nada kao divan primjer interakcije civilnog društva i KBC-a koji oboljelim ženama daje zdravstvenu podršku, a jednom kada one ozdrave, kroz svoju udrugu pomažu ženama koje se sa bolešću tek suočavaju. Gospođo Zakarija, vidjeli smo u prilogu zapravo suradnja vas, dakle, pacijentica ili bivših pacijentica sa liječnicima KBC-a izuzetno je važna.
Jako je važna. Jako je važna. Sigurno nama su onkolozi ono prvo s kojim se susrećemo i čije riječi pamtimo poslije cijelo tog našeg liječenja. Ja sam slučajno, evo, baš prvi moj pregled bio je kod doktorice Lovasić. Ja nikad neću zaboraviti njenu podršku, njeno razumijevanje, odgovore na sve moja pitanja. Tako da stvarno ta suradnja je jako divna i pomaže našoj udruzi, dolazi volonterski kod nas gdje razgovara. Malo se to sad bilo naravno radi COVID-a prorijedilo, ali smo jedan put mjesečno imali lijepo dogovor sa našim ženicama da dođu, da porazgovaraju, da pitaju, jer sam puno lakše nekako porazgovarao u jednom takvom ambijentu u udruzi, u skavicu, nego u bolnici. Svi kad mi dođemo u bolnicu, ja i dan danas kad idem neki pregled, nekako opet sam malo ono uzbuđena. Pa neke stvari se ne sjetiš ni pitaš, nego dođeš doma, joj, nisam to pitala doktoricu, šta ću sad, je li mi to ovako ili onako, eto ga. Tako da imamo jednu divnu suradnju. Profesorice, to znači da zapravo vaš posao nije posao, nego poziv? Pa je, ali čovjek uživa u svom pozivu i zaista je jedna blagodat moći pomoći bolesnicima koji su tako teško oboljeli. Ovo što je gospođa Miranda rekla, sigurno da naše ordinacije zadovoljavaju vremenski određena pitanja i najčešće se fokusiramo na medicinska pitanja. Ali ono što mi pokušavamo u Kliničkom bolničkom centru Rijeka na onkologiji, ali generalno kao multidisciplinarnost, je dovesti da svaka bolesnica ima mogućnosti psihološkog suporta, ali svakako i pregled i potporu fizijatra i svih drugih struka koji sudjeluju u radu multidisciplinarnog tima. Evo, sa ponosom mogu reći da zaista ta multidisciplinarnost je ona istinska, vrijedna i dobra, što u konačnici imaju korist naše bolesnice. A da se nadovežem, ako smijem, za volontiranje u udruzi, tu sigurno dotaknemo možda čitav niz pitanja, situacija i svakodnevnog života. Često imamo pitanja i bolesnice koje su 20 godina i više nakon dijagnoze od raka dojke, koje su dobro izliječene, koje samo dolaze na naše kontrolne preglede, ali sudjelujemo ponekad u osvještavanju situacija, problema, razgovora, što ih tišti, što ih muči, kako to bolje prevazići, jer je uvijek bitna i kvaliteta života naših bolesnica, a ne samo sveukupno izlječenje, da su one zdrave od onkološke bolesti, nego one sigurno ponekad imaju i nekakve nuspojave od liječenja, bilo liječenja radioterapijom, citostaticima, hormonskom terapijom. Sudjelujemo u edukaciji kako je važna fizička aktivnost, o pravilnoj prehrani, o poteškoćama oko uzimanja lijekova i čitav niz drugih svakodnevnih situacija i svakodnevnog života. I uvijek se rastemo sa jednom pozitivnom energijom. Ja moram reći da i one meni daju puno dobre energije i da uvijek sa zadovoljstvom svake druge srijede u mjesecu zadovoljstvo je doći u njihovu udrugu. Ono što se uvijek brinemo je zadovoljavali, pratili KBC Rijeka zapravo dostignuća u liječenju karcinoma dojke koja postoji u Europi ili svijetu. Sa ponosom mogu reći da zaista što se tiče liječenja raka dojke, slijedimo preporuke kako svjetske, evropske, hrvatske u liječenju i dijagnostici raka dojke, ali i u praćenju tih bolesnica. I možda je jedna prilika da i napomenem da smo imali nedavno u ljeto, u srpnju, validaciju EUSOME, to je europski skup liječnika koji se bave stručnjaka, specijalista u liječenju raka dojke, gdje zaista su validirali sve struke koji sudjeluju u radu multidisciplinarnog tima i tako da su nam ocjene zaista dosta dobre. Jedina, recimo, jedna zabilježba što se onkologije tiče je da nam je jedan linearni akcelerator prestar godinu dana, znači po nekakvim smjernicama kako bi trebalo biti u Europi. Dakle, odgovor na vaše pitanje je da kvalitetno to radimo.
Ovaj podatak da svaka osma žena može oboljeti od raka dojke, doista je velika brojka. Da, tako kažu statistike da zaista svaka osma žena može oboljeti od raka dojke. Prema zadnjim podacima Registra za rak Republike Hrvatske bilo je više od 2800 novooboljelih žena. Dakle, pratimo tu broj novooboljelih svake godine sve veći u Republici Hrvatskoj. Međutim, ono što je dobro da je smrtnost od raka dojke sve manja i pred nekoliko godina bila je veća od 1000, a prema zadnjim podacima iz Registra za rak ta smrtnost je pala na nešto više od 700. Dakle, dobar je trend u padu mortaliteta. Što se pripisuje boljoj dijagnostici, boljem liječenju, i apeliram danas COVID-19 ne smije spriječiti da se bolesnice pravovremeno ne javljaju i da brinu o svom zdravlju. Kako je vi odaziv na nacionalni program? Pa nacionalni program je negdje za rak dojke trebali bi biti bolje, znači negdje između 50% i 60%, ali kad se kompariramo primjerice sa Finskom, Danskom, sa bogato razvijenim zemljama, ali zdravstveno organiziranim, onda su naši tu podaci loši. Dakle, trebali bi bolje apelirati ženama da se zaista odazivaju na preventivne programe i da brinu o svom zdravlju, kako bi, ako se i nešto desi, što voli gospođa Miranda često napomenuti, da se ta dijagnoza postavi u najranijoj fazi kad je u najvećem postotku i izlječiva bolest. Što to znači redoviti pregledi? Kada bi oni trebali početi i na koji način? Da li ultrazvuk ili mamografija? Pa svakako multidisciplinarno se i u onkologiji bazira na individualnom pristupu, što je za svaku bolesnicu najbolje. Rečeno je već i u prilogu da postoje određeni čimbenici rizika, ali je bitno da li imamo nekog u obitelji, da li imamo opterećenu obiteljsku anamnezu, da li imamo majku, sestru ili baku ili tetku oboljelo od raka dojke. Tako da nekako prvi taj bazični mamogram, ukoliko nemamo opterećenu obiteljsku anamnezu, da bi trebali započeti negdje u 40. godini života, i onda ukoliko nemamo nekakve opterećujuće faktore svake 2 godine, između toga ultrazvuk. Ali svakako svaka pacijentica dobije preporuku za dalje. Eto. Znači, voditi brigu o svom zdravlju, a i naglasiti važnost samo pregleda dojke. Kad govorimo o mamografu i ultrazvuku, koja je zapravo razlika u dijagnostičkim metodama? Odnosno, što vidi mamograf, a što vidi ultrazvuk? Pa svakako su te dvije metode vrijedne za svaku ženu. Ono što bi trebalo reći da zaista screening se radi putem mamografije. Svakako treba gledati na arhitekturu dojki u žena. Tako da sigurno da nije jednako da li analiziramo, odnosno pregledavamo ženu u postmenopauzi ili premenopauzalnu ženu. Znači, uvijek jedna metoda potpomaže drugu, ali za screening je bitna mamografija. Kad spominjete menopauzu, onda kakva ona ima utjecaj na dijagnostiku? Pa svakako arhitektura dojki se mijenja u postmenopauzalnih žena. Imamo prevalenciju više masnog tkiva i svakako da mlade žene koje su imaju više žlijezdano tkiva u odnosu na starije žene. Ali svakako jedna metoda potpomaže drugoj. Vjerojatno ste u svojem bogatom iskustvu imali situacija da su vam se javile i žene koje su mlade, a već su imale dijagnozu tumora dojke. Da. Bilježimo i trend
raka dojke i u mlađim dobnim skupinama, iako je to bolest negdje sa najvećom prevalencijom ipak iza 50. 60. godine života i negdje prosječna doba oko 64. godine. Međutim, da, imamo sve veći broj i mlađih žena, a pogotovo moramo se i fokusirati možda na jedan problem, odnosno situaciju što je vezana sociološki, da žene mlađe svoje materinstvo odgađaju za nekakvu kasniju dob, čak za kasne 30. ili rane 40. a već u to doba se počinje češće javljati rak dojke, tako da imamo i mlade žene koje možda i nisu ostvarile svoje materinstvo, ali su uspješno izliječile rak dojke, te upravo je u našem radu multidisciplinarnog tima sudjeluje i specijalista ginekolog za reproduktivno zdravlje, te svakako prije početka liječenja, ukoliko imamo mladu ženu koja je ostvarila roditeljstvo, ali želi još djece, onda svakako savjetujemo se i sa ginekologom, odnosno žena biva pregledana i savjetovana, te može sačuvati jajne stanice, poradimo i na tom elementu. Tako da je zaista suradnja svih specijalista i članova multidisciplinarnog tima na jednom mjestu upravo za tu pacijenticu, kako bi najoptimalniju strategiju tog plana inicijalnog liječenja doveli, što je najbolja strategija upravo za tu pacijenticu. Kad spominjete tim, koji su sve specijalisti u timu? Pa različiti timovi od patologa, citologa, nuklearne medicine, specijalista, plastičnog kirurga, onkološkog kirurga, onkologa, citologa, ginekologa, specijalista, fizijatra, ali naše vrijedne medicinske sestre, jer bez njih isto tako to ne bi sve bilo tako dobro organizirano, činovnice, dakle i naših svih liječnika na specijalizaciji, kojima je to na neki način multidisciplinarnost je i edukativni dio gdje oni zaista na licu mjesta vide, uče se, pa i mi svi. I to je mjesto gdje se svi dogovaramo i pratimo trendove kako se liječi u svijetu, liječimo, dijagnosticiramo prema smjernicama i to zaista daje jednu najbolju kvalitetu što se tiče i dijagnostike i liječenja, ali i praćenja naših bolesnica. Uh-huh. Gospođo Zakarija, što je vas motiviralo da se uključite u rad udruge? Kako imate osobno iskustvo i kroz što ste sve prošli? Pa evo, ja sam stvarno slučajno, čekajući na komisiji, tada se išlo na komisiju kad si bio duže na bolovanju, evo, susrela jednu osobu, mlađu, i tako počeli smo razgovarati, i ona od raka dojke i ja od raka dojke, i ona meni počela pričati o udruzi NADA i kako se lijepo druže i kako tamo vidiš žene koje su to prošle i vidiš da stvarno je kvaliteta života lijepa, kako pomognu novim ženama sa nekim svojim iskustvom, sa nekim svojim što su već prošle, mogu te uputiti, ne znam, puno žena se zna tužiti, ne znam, boli me koljeno, boli me rame, boli me kosti, pa uvijek misliš joj, pa to su možda već metastaze, a u biti to je sve, evo ga, terapija koja se prima, hormonska, zna utjecati. Tako da puno ti to znači kad vidiš da je to već neko prošao i da je to nešto što je prolazno. Evo, ja sam sve to prošla, bolile su mi koljena, boljelo me rame, boljelo sve. Evo ga, 5 godina sam pila hormonsku terapiju, poslije toga, hvala Bogu, evo, sve je okej. Evo, ali zato stvarno puno nam znači te poslijeoperativne vježbe. Ja bih stvarno svakoj ženi to preporučila, jer je pokretljivost te ruke uvijek ostane bolja. Jednostavno, naš fizioterapeut je baš specijalizirala za limfedem, tako da nam vodi baš vježbe koje su upravo za nas. Evo, i mi u ovoj eri COVID-a, kad nismo imali vježbe, jer nije nas se smjelo biti više od par, a ne možeš nekom reći danas dođe ti, danas ne možeš, ali smo radili ono jedan na jedan, da dođu barem one žene koje su dobile limfedem, da i naša fizijatrica pomogne. Uh-huh. Tako da puno je važno raditi na sebi.
Riječ je o limfnoj drenaži, ali riječ je i o različitim kreativnim radionicama rukama. Rukama, upravo to. To su ruke. Evo, sa tim našim radionicama, upravo to, vježbamo naše ruke, vježbamo naše prste, družimo se, nasmijemo se i onda smo jako zadovoljni kad to nešto korisno i napravimo. I kad poslije toga, evo ga, naše žene koje heklaju, znaju heklat nam, žene koje šivaju, šivaju, crtamo, kišobrane crtamo. Uglavnom imamo više tih uradaka koje, eto ga, ko ima za što sklonost. Uh-huh. Gospođo Zakarija, suočavanje s bolešću, je li bilo teško? Naravno. Prvi moment ne možeš vjerovati. Jednostavno šokiraš se. Pogotovo ja, recimo, nikad nisam u obitelji, niko nije imao. I što sam ja te 2007. u drugom mjesecu bila i na ultrazvuku i na mamografiji i kod kirurga. Jer uvijek sam imala neku kao cistu na toj dojci, ali sve je bilo kao okej. I ono dođe kraj 8. mjeseca, vidim promjenu. Ja govorim, ma bila sam už prije par mjeseci, ma nije mi ništa. Ali opet to na jedan crv sumnje, govorim, ma neću, idem doktorici. Normalno, kad sam simptome svojoj obiteljskoj liječnici rekla, pothitno na ultrazvuk, pothitno na mamografiju. I tako, evo ga, ja sam krajem 8. počela osjećati neke promjene. Ja sam u 10. mjesecu već bila operirana. Uh-huh. Dakle, jako je važan taj samo pregled. Upravo to. Ja uvijek govorim, najvažnije je otići na preventivne preglede, a između preventivnih pregleda raditi same preglede. Jer evo što bi rekla, naravno, naša doktorica koja bolje to zna, ima karcinoma koje se stvaraju, tako reći, godinama, ali ima karcinoma koji naprosto buknu. Rijeđi su, ali su i agresivniji, uh-huh. nažalost. Uh-huh. A mi ćemo sad vidjeti i fotografije. Naime, vi među ostalim, kada evo, gdje možemo vidjeti fotografije o načinu izvođenja samopregleda, vi kada promovirate, dakle, samopregled i prevenciju, vi u sklopu ovog materijala koji možemo vidjeti na našem stolu, vi dijelite i ovakve kartončiće koji zapravo opisuju način na koji se samopregled izvodi. Za sve one koji, evo, mogu sada na našim ekranima vidjeti kako se to radi, ukoliko ne stignu pročitati, mogu pogledati i na internetu. Uh-huh. Što je to što ukazuje da nešto ne valja? Evo ovako, ima više tih simptoma. Ne morate uvijek biti samo kvržica. Može nam se uć bradavica, može nam koža postati kao narančina kora. Možemo mi ne osjetiti, no, možemo mi na neki limfni čvor bilo gdje prema vratu i prema pazuhu. Tako da sve to moramo i naravno može i isjedak iz dojke. Tako da ima više tih simptoma koje daju da nešto nije u redu. I čim primijetimo da se tako nešto dogodi, stvarno treba odmah reagirati. Uh-huh. Profesorice, koliko često dođu pacijenti koje uputi ginekologa, koliko sami uoče da nešto ne valja? Pa teško je reći, imate razno raznih situacija. U biti u kliničkom bolničkom centru je koncipirano tako da se sve rješava i nastoji se riješiti unutar tjedan dana. Sve ide prema ambulanti onkološkog kirurga, to je ambulanta za bolesti dojke, gdje se sve slijeva i onda mi to prezentiramo na našem multidisciplinarnom timu svaki utorak ujutro u 8 sati. Dakle, sve bolesnice dolaze i od strane radiologa i obiteljskog liječnika, onkologa i onda mi svi zajedno donesemo strategiju odluke kakva će biti dijagnostika, a kasnije i terapija. No ono što je ključno možda poručiti, kako je gospođa Miranda se dotakla simptomatologije, ja bih apelirala upravo na screening programe da što više tumora dojke otkrijemo u toj nepalpabilnoj fazi, kad i mi ne možemo napipati, kad je tumor možda velik svega nekoliko milimetara, kad ga vidimo radiološki, kad to radiolozi pronađu i kad je zaista tumor možda čak i u gotovo 100% izlječiv, 98%. Evo, to nam je cilj. To je cilj. Kako se terapije mogu biti, odnosno kako se postupci nakon vašeg sastanka i dogovora mogu biti? Pa svakako uvijek
Ono što uvjetuje kako će biti liječenje ovisi o biologiji tumora, o veličini samog tumora. Tako da imamo zaista mogućnost upravo sa multidisciplinarnom timu kod te agresivnije biologije tumora, što je spomenula gospođa Miranda, da se ti brzo razvijaju. Upravo su nam ti tumori i najprikladniji za takozvano neadjuvantno liječenje, za preoperativno liječenje, ne samo kako bi smanjili agresivnost kirurškog zahvata, kako bi vidjeli upravo kako kod te bolesnice djeluje terapija prije operacije, pogotovo kod tih najagresivnijih tumora, primjerice HER2 pozitivnih ili trostruko negativnih. Mi čak imamo u 60% i više posto slučajeva da tumor pod onkološkom terapijom, koja se najčešće sastoji od kemoterapije pametnih lijekova, kompletno nestane, što mi to zovemo onda i kompletni patološki odgovor. To nam daje informaciju da li je ta terapija upravo najučinkovitija kod te bolesnice, a ukoliko ne dobijemo kompletni patološki odgovor, to jest najveća dobrobit te terapije, da možemo doprinijeti poboljšanju preživljenja kod tih bolesnica upravo dodatkom dodatne terapije nakon kirurškog zahvata. Tu su recimo zadnjih godina promijenjene svjetske strategije, pa i na našoj riječkoj onkologiji. Tu smo prepoznati u Republici Hrvatskoj, gdje imamo najveći postotak preoperativnih terapija. Zašto? Jer imamo dobar multidisciplinarni tim i nitko se u kliničkom bolničkom centru Rijeka, što se tumora dojke tiče, ne započne liječiti bez odluke multidisciplinarnog tima. I to već sam taj način, takav način liječenja poboljšava preživljenje i ishode svih naših bolesnica. Dakle, svaka osoba je individualna. Tako je. Mm-hmm. I svaki tumor i svaka biologija je individualna. Tako da uvijek za svaku osobu ponosob donosimo strateški inicijalni plan liječenja koji je najoptimalniji upravo za tu osobu. Mm-hmm. Čega se uvijek svi bojimo je čekanje. Da. Pa nema nekakvih, što se tiče čekanja, radiolozi rade izvrstan posao, zaista brzo nastoje i magnetsku rezonancu koja ide, koju nismo spomenuli kao dijagnostički dio koji je obvezatan kod preoperativnog liječenja. Zaista mogu pohvaliti naše radiologe i organizacijski i medicinski da se to sve odradi od jednog do sljedećeg tima, znači unutar 7 dana. Tako da je dijagnostika i terapija brza. Nemamo listi čekanja, zapravo nismo ni imali listi čekanja do proljeća ove godine što se tiče terapija zračenjem, zato što smo implementirali novi sustav za planiranje, budući da sam vam i na početku razgovora rekla da naši radioterapijski uređaj, jedan datira iz 2008. godine, jedan iz 2011. ali tako je i ostatak Republike Hrvatske, pa smo bili malo stvorili liste čekanja vezano za radioterapijsko liječenje. Ali donedavno, evo, nismo ni tu imali. Poboljšali smo se i u tome. Ali što se tiče liječenja kemoterapijom, hormonskom terapijom, imunoterapijom, nemamo nikakve liste čekanja. Dakle, kad se postavi dijagnoza, pacijenti startaju. Ali možda ako mi dopustite, napomenula bi, mi cijelo vrijeme govorimo o raku dojke u žena, ali valja napomenuti i rak dojke u muškaraca, koji isto tako postoji, daleko je rijeđi. Na 100 oboljelih žena imamo jednog oboljelog muškarca. Međutim, ono što karakterizira rak dojke u muškaraca da se oni ipak javljaju češće u kasnijoj fazi bolesti. Tako da, evo, apeliram i muškarce da i oni obrate pozornost i da se rak dojke zaista uspješno može liječiti i u muškaraca, što to i činimo, evo, ali ne smijemo ni njih zanemariti. Naravno. Koji su simptomi, evo, možda upozorenje njima, što bi trebao biti znak za uzbunu, odnosno za pozitivnu? Pa kad primijete kvržicu u dojci, da ne zanemare.
Nerijetko sam i sudjelovala u svom kliničkom radu gdje često se jave kad tumor probije kožu, kad prokrvari i često su mi znali reći pa ja nisam znao da i muškarci oboljevaju od raka dojke. Evo, to je nekakav odgovor koji često susrećem u liječenju muškaraca sa rakom dojke. Tako da apeliramo i njima brinuti o zdravlju i osluškivati svoj organizam i kod svake promjene javiti se promptno liječniku. Gospođo Zakarija, evo, čuli smo i u prilogu, 150 članova imate. Nešto je onih žena koje se još uvijek liječe. Druge su tu kao podrška i svjetlo, da tako kažem, na kraju tunela onima koji tek prolaze kroz taj sustav, ali žele pomoći onima koji tek počinju se liječiti, a same su prošle kroz to. Najbolje zapravo one mogu i opisati. Vi najbolje svi znate kroz to što ste prošli i možete se najbolje međusobno razumjeti. Koje ste dobi? Bilo je i mladih, je li tako? Da, evo, je mene karcinom evo, u 51 godinu sam imala. Evo, počela je ta menopauza. Ja sam mislila prvi moment da to su simptomi menopauze. Evo, na svu sreću reagirala sam odmah i tako. Zato i jesam danas ovdje, jer da nisam reagirala. Jer mi, ja znam reći ženama, ne znam, uvijek su nam neki drugi krivi. Ali ja uvijek govorim, ma drage žene, zdravlje je u vašim rukama. Ako se vi ne odazovete na mamografiju koju dobijete, ako mlađe žene ne idu, pa barem jedan put, dva put u dvije godine na jedan ultrazvuk. Pa to je jednostavno jedna higijena života. Ako idemo ginekologu jedan put godišnje, pa zašto ne bismo od 35. počele ići na ultrazvuk dojke. Isto tako, pogotovo žene koje već imaju u svojoj obitelji, one su već upozorene. Rečeno je 10 godina, tako doktorice, ako je mama recimo sa 45, znači već bi kćer trebala sa 35 napraviti prve svoje preglede. Evo, i tako da onda u ovoj našoj udruzi stvarno žene koje ovako dođu uplašene i kad vide nas i kad vide da smo sve to prošle, sve mi bi reći pa što ste i vi bila na kemoterapiji? Pa jesam, bila sam i bila sam bez kose i bila sam bez obrva i bila sam bez trepavica i bile sam i mučnine i bila, ali sve se to zaboravi. Ja sam svaki put kad sam išla vaditi krv, uvijek sam bila u strahu, joj da mi ne bi bili leukociti od ispod. Toliko sam željela da ide sve svojim tokom, da ne preskočim niti jedan dan. I stvarno svaku kemoterapiju sam primjela točno onaj dan kad sam bila naručena. Nikad zbog leukocita nisam morala preskakati. Poslije sam bila na liječenju tim pametnim mlijekom. Isto tako 17 puta svaki 21 dan. Jednostavno brojiš, evo, još je jedna iza mene, još je jedna iza mene. I jednostavno, eto ga. I uvijek poručujem ženama koje imaju, svi imaju normalno djecu, ovisi o kojim godinama je to dijete, ali mislim da ga treba upozoriti jer djeca su jako prestrašena. Mislim, ne samo mi, prestrašena je cijela naša obitelj, od supruga, od djece, ali eto ga, poslije onoga prvog šoka, poslije onoga plača sa mnom, trgnuli smo se svi i onda sam ja, pogotovo mom mlađem sinu koji je tada imao 12 godina, koji mi je ono plakao i rekao, mama, pa šta ćeš ti umrijeti? Ja govorim, ma neću, sine, neću. Ali moraš shvatiti da kad mama dođe s kemoterapije, neće joj biti dobro. Da će mi biti vjerojatno i mučno i povraćat su. Ali to je samo zato da bi sve to prošlo iza nas i da budemo evo ga, živi i da sve to doživimo. Evo, onda je bio 7. razred, ja sam sama sebi rekla joj, samo da mi je školovanje, evo ga, već je završio fakultet, već radi 3-4 godine, evo ga. Tako da sve ide nekako tim svojim tokom, samo se treba posložiti. Treba se posložiti i živjeti dan po dan. Ne misliš što će biti sutra, jer ne znamo što će biti sutra, ali danas mi je dobro. I uživaju u tom danu. Evo, ta bolest nas na jedan način osvijesti. Osvijesti nas da živimo taj život, a ne da prolazi uz nas. Da jednostavno ujutro kad se digneš, ne misliš samo na probleme koje imaš i što moram se uraditi, nego otvoriti oči i reći, ne znam, hvala ti, dragi Bože, tu sam. Još jedan lijepi dan ispred mene sa svim problemima koje on nosi. Jer ne možemo živjeti u staklenom zvonu, ali moramo sebe promijeniti, jer teško je promijeniti sve onih oko nas. Znači, moram najprije da je meni dobro,
da ja sebe zadovoljim i onda će biti svi oko mene sretni. I ja sam jednostavno evo zadovoljna. Meni osobno fali što smo mi nekada prije COVID-a odlazile na kirurgiju razgovarati sa novooboljelim ženama. Mm-hmm. One su, eto, uvijek znam kako je bilo meni, prestrašene, ne znaju što ih čeka, što je ispred njih. Jednostavno im dati jedan svoj suport, dati im jedan svoje iskustvo koje smo prošle i reći im da poslije svega ipak sve dođe na svoje i da se jednostavno eto ga opet lijepo i kvalitetno živi. Da, to je divno od vas i od vaših članica. Da, niste vi čekali da žene dođu k vama, nego ste vi išli njima u susret. Nažalost, sada to nije moguće, ali zato služi ova emisija. Nadam se da će vidjeti oni koji moraju vidjeti da nije sve tako crno i da postoji nada ili tako. Ja bih možda samo naglasila da imamo svega 6 do 10% nasljednih čimbenika u raku dojke, pogotovo BRCA 1, BRCA 2, mutacija, svi smo to čuli. Međutim, kad kažemo da nam je netko u obitelji bolovao od raka, to neminovno ne mora znači da ćemo mi oboliti. Mi imamo samo nešto veći čimbenik rizika. Evo, to je samo apel da se ne bojimo, nego da budemo odgovorni i da brinemo o svom zdravlju i da odlazimo redovito na preporučene pretrage. Uh-huh. Ako nisu u pitanju dakle, genetsko nasljeđe, što je onda u pitanju? Pa čitav niz čimbenika rizika mogu povećati. Mislim, kažu okolišnih čimbenica, a što je to? Da, ali ono što možemo poraditi i što možemo prevenirati generalno i čitav niz drugih malignoma jest tjelesna aktivnost, dakle i na taj način brinuti o svom zdravlju, ne pušiti. Alkohol primjerice podiže rizik za rak dojke. Tako da ne prekomjerno piti, ne pušiti cigarete. S druge strane, prekomjerna tjelesna težina, pretilost, pogotovo u postmenopauzalnih žena, diže izrazito rizik za rak dojke. Tako da briga o svom zdravlju možemo na taj način isto tako preventivno djelovati i na čitav tih niz rizika koji su nam dostupni. Mm-hmm. Profesorice, sjećam se kad ste mi pričali, ima im vrlo mladih djevojaka koje oboljevaju od raka. Vrlo rijetko, ali imamo i toga u kliničkoj praksi. Da, da, i vrlo. U kojoj dobi, na primjer? Pa najmlađu bolesnicu koju sam ja liječila od raka dojke imala je 18 godina i 6 mjeseci. Imala je HER2 pozitivan rak, ali je to uspješno liječena. Uh-huh. I sami ste rekli da se dakle, o načinu na koji se pristupa liječenju dogovara multidisciplinarni tim. U slučaju da dolazi do kirurškog ostranjenja dojke, nakon toga, a naravno važna je onaj psihološki moment, je li tako, je li još uvijek mogućnosti plastičnog kirurga, odnosno plastične operacije i nadomještaja dojke koja je otklonjena? Svakako u našem svakodnevnom radu multidisciplinarnog tima sudjeluje i plastični kirurg, te ukoliko je potreban agresivni kirurški zahvat, svakako svaka bolesnica s rakom dojke ima mogućnost i rekonstrukcije, bilo i medijantne ili odgođene rekonstrukcije. No ono što bih dodala da je upravo radom multidisciplinarnog tima i mogućnošću preoperativnog liječenja, dakle davanja terapije prije operacije, bilo hormonske terapije kod hormonskih ovisnih tumora, naročito u žena u postmenopauzi, ili kemoterapijom i ciljanom pametnom terapijom kod određenih tipova tumora, mi upravo taj broj agresivnih kirurških zahvata također smanjujemo, jer se tumor smanjuje, a rekla sam vam u 60% slučajeva skroz i nestane, tako da je i postotak kirurških zahvata daleko manje agresivan nego što je to bio i prije. Ne radi se samo da li je dojka odstranjena ili ne, ta prooperativna terapija dovodi do toga da je i kirurški zahvat u pazuhu manje agresivan. Dakle, bilježimo sve veći i veći broj samo biopsije limfnog čvora čuvara. Nemamo onu radikalnu aksilarnu disekciju, odstranjenje svih limfnih čvorova, pa imamo i manje komorbiditeta, manje oteknuća ruku, manje limfedema i manje nuspojava svog tog agresivnijeg kirurškog liječenja i manje poteškoća u kvaliteti života naših bolesnica.
Gospođo Zakarija, vi u vašoj udruzi, osim što dakle, imate taj fizioterapeuta koji pomaže ženama i tako nakon zahvata, rada, dakle radionica izrade različitih predmeta koji nakon toga su na raspolaganju građanima koji mogu svojim donacijama pomoći rad udruge u nabavci materijala za nastavak rada. Vi pomažete KBC-u, pa vrlo često organizirate i humanitarne akcije poput ove koje ste spomenuli jučerašnjeg koncerta, ali i ruže narcisa ili tako i svega ono što se kroz godinu događa. A kako biste na neki način KBC-u i liječnicima, sestrama i svom osoblju, tehničarima, svim onima koji tamo rade, pomogli u njihovom radu? Pa eto i sada, je li u planu je neka nova fotelja pa za kemoterapiju? Pa i sad je u planu ta kemofotelja. Evo, mi bimo je da nije bila ovakva situacija kakva je, vjerojatno već bili skupili, ali lani smo morali evo preskočiti i sve akcije. Evo, tako da ove godine imali smo je, ali u jednom manjem obliku, pogotovo narcisi su nam bili u jednom manjem obliku. Ajde, jučerašnji koncert je bio jako uspješan i još jedan put se zahvaljujem Šajeti, stvarno nas pratio 2016. godine kao voditelj, kao pjevač, a ove godine baš i cijeli koncert sa svojim bendom. Evo, uspio je i pjevati, i zabaviti, i nasmijati, i mislim da su ljudi zadovoljni. Evo, sad ćemo vidjeti evo, koliko smo uspjeli, koliko je karta prodano i vidjeti situaciju do kud smo stigli. Evo, moja velika je želja, moja želja nas svih u udruzi da mi to ove godine ostvarimo. Evo, tako da su sva nastojenja da to i učinimo. Mislim da će naši gledatelji najbolje čuti poruku od vas. Koja je poruka od vas svim ženama i muškarcima koji ovo gledaju, a koji bi trebali voditi računa o svom zdravlju pa i prepoznati možda neke signale. Evo, upravo ono što se mi trudimo, što je cilj naše udruge, prevencija. Znači, uputiti, motivirati žene da brinu o svome zdravlju, da idu na preventivne preglede, da rade samo preglede. Mi u svim općinama koje nam taj projekt daju, idemo, imamo stvarno liječnice koje idu s nama, koje drže predavanje prevencije. Aha, moramo spomenuti nastavni zavod isto. Zavod za javno zdravstvo, dom zdravlja. Stvarno nam idu naše doktorice, uvijek nam se odazovu, ali nam je žao što odaziv je još uvijek jako slab. Da li žene misle da se to događa nekom drugome? Da li misle da je to neka tema koja je teška, koju ne žele čuti? Ali mi ne želimo nikoga prestrašiti. Mi samo želimo nekoga upozoriti, reći im koliko je važno brinuti o svome zdravlju. Profesorice, vi, vaša poruka našem gledatelju. Pa evo, ja bi jednom također se zahvalila gospođi Mirandi i udruzi na svim donacijama za Klinički bolnički centar Rijeka, pogotovo za onkologiju, za sve televizore, hladnjake, antene, kemoterapiju, resivere, antene, za sve godine. Evo, hvala gospođa Miranda i svim članicama udruge. A s druge strane, htjela bih napomenuti da je važno osvještavanja brige o vlastitom zdravlju i odaziv na preglede. I nemojte se bojati, ako dođe do dijagnoze, prepustite se u ruke liječnika, specijalista, koji će sigurno najoptimalniju terapiju dati za bolesnice kako bi ih ti ishodi liječenja bili što bolji. I kako bi ih ponovno vratili u normalan život i u kvalitetan život bez nekakvih poteškoća većih. Da. Hvala vam. Doista je bilo zadovoljstvo razgovarati s vama. Doista vam je bila čast i drago mi je što vas poznajem. Ta suradnja između udruge i KBC-a je doista vrijedna divljenja. Ipak je riječ o ne samo poslu, nego jednom prijateljstvu koje se razvije tijekom godina liječenja. Hvala na svemu onome što radite, kako vi udruzi, tako i vi profesorice u KBC-u. Nadam se da su oni koji trebaju čuti ove naše poruke čuli i da će biti manje oboljelih, ali ako ih i bude, da će biti otkriveni u što ranijoj fazi kako bi izlječenje bilo
što veće, odnosno u što većem postotku i kako bismo svi bili na ponos i zajednice i sustava i grada u kojem živimo. Hvala vam na svemu onome što radite i hvala vam što ste došli u našu emisiju. Hvala na pozivu vama. I lijepi pozdrav. I vama. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja ove emisije Rijeka zdravlja. Hvala vam što ste bili s nama. Ostanite dalje uz program kanala Ri. Doviđenja.